pjesnikinja Gordana Benić napisala je zbirku pjesama Bijeli šum i pjesmu Virtualni teleskopi. U virtualnim teleskopima skriveni kozmos lako mijenja oblik. Amfibijska bića ravno se zvijezde kao sjemenke. Možda su crne rupe samo mašine za tropske oluje ili krilate gorgone što privlače ocijaje u prašine džungle. Spiralna galaksija Andromeda odavno je usisala krhkotine tajanstvenih svjetova što kruže oko crvenog patuljka The Gardena. Njezino svjetlo može bljesnuti u zvijezdanom tkanju modroga kristala lapis lazuli. Mitski Atlantis zatočen je u crnim rupama gdje mravi sjekači stvaraju nove zemaljske osi. Možda su i lebdeći meteori, samo čudni termiti, pa otkrivaju vlakna svemira u napuštenim dvorcima od gline.